Pozdrav. Ja sam Spektor Paul, u ovom današnjem kratkom video vam predstavljam Volkswagen Taygo iz 2024. godine sa 10.000 km. Vozilo od prvog vlasnika, odlično očuvano kao novo, bez oštećenja, u tvorničkom jamstvu 6 godina do 2030. znači. Od opreme bi izdvojio IQ LED svjetla, odnosno LED, naprijed i nazad, svjetla za maglu, prednje istražne parkirne senzore, aluminijske naplatke, krovne nosače te zatamljena stražna stakla. U prtljažniku imamo rezervni kotač smanjenih dimenzija. Od strane ostara vozila je kontrolirano uređen za mjerenje debljine laka, čime je utvrđeno da je vozilo u prvom laku, a također je kontrolirano i dijagnostičkim uređajem. U unutrašnjosti imamo preklopive i grijane retrovizore sa 4 elektropodizača prozora, sjedala su nam podesija po visini, automatska svjetla, kožni volan sa tempomatom i komandama, digitalni instrument ploča, App Connect, navigacija nam nije aktivirana, ali je moguće aktivirati u vlaštenom servisu. A imamo Apple CarPlay i Android Auto, preko čega se također može navigacija od mobilnog uređaja koristiti. Imamo i klima uređaj, dva USB-C priključka. Te bočne zračne jastuke. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnja ovog vozila ne plaćate prijepis, odnosno prinos vlasništva, a kao što sam spomenuo, u tvorničkom je garanciji do 2030. godine i također možete kupiti na leasing. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!